jedan od glavnih izazova koji se nalaze pred komisijom jest kako pozicionirati europsku uniju kao globalnog lidera u trgovini i osigurati razdoblje novog ubrzanog rasta kakvom je europa svjedoila nakon drugog svjetskog rata. razvoj dogaaja oko cete pokazuje kako se veliki broj naih graana osjea ugroeno od jedne kanade pa mislim da je iluzorno oekivati da emo se u dogledno vrijeme dogovoriti s globalnim gigantima poput sad a indije kine ili rusije. nita se to ne dogaa sluajno. graani gube povjerenje u politike elite a komisija je tome doprinijela jer je premalo radila na informiranju graana te dozvolila monopol populistima u javnoj komunikaciji oko cete i ttip a. komisija nikoga pa ni mene osobno nije dosad uspjela uvjeriti da ovi sporazumi nee koristiti iskljuivo multinacionalnim korporacijama dok e male i srednje tvrtke dobiti samo mrvice. to je vano pitanje i komisija ga mora razjasniti graanima i nama koji smo njihovi predstavnici. hvala lijepa.